Dinović Mašenka. Znali ste tko su favoriti od ukupno 16 izvođača koje ćemo čuti u Kristalnoj dvorani Opatijskog Kvarnera? Tončice, postoje mnoge teorije o tome kakva bi pjesma i koji izvođač trebali predstavljati Hrvatsku na Eurosongu. No da pomirimo struku i ukuse, večeras o Dolinom pobjedniku ravnopravno odlučuju stručni žiri i telefonski glasovi gledatelja. Naime, znamo da nakon Dore pjevušit ćemo još dugo mnogobrojne hitove, no ono što je važno je što čeka pobjednike. A čeka ih nastup na najvećom televizijskom glazbenom izravnom prijenosu pred čak 300 milijuna gledatelja u 50-ak zemalja u Moskvi u svibnju. E, za to se večeras bori 16 izvođača, odnosno 6 skladbi iz polufinala, plus još 10 skladbi odabranih od najizvođenijih autora prema Hrvatskom društvu skladatelja. Sve počinje za koji trenutak upravo na ovoj pozornici u Kristalnoj dvorani hotela Kvarner sa Kraljevima ulice. U show programu nastupa poznati britanski roker Paul Young sa svojim hitovima. Vaši voditelji večeras su Danijela Trbović i Duško Čurlić. Dakle, budite s nama, glasujte, pratite Doru odmah nakon Dnevnika na prvom programu HTV-a. Večeras na HTV-u, izravno iz Opatije, završna večer Dore. Glasovi gledatelja i žirija odlučit će koja će nas skladno predstavljati na 54. pjesmi Eurovizije u Moskvi. U Mamuti... Konzum vas poziva da uživate u izboru hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije. Vidiš, prijatelju, ja pamtim sve i moram ti reći da između ove i milion drugih pjesama ne postoji razlika. Jer život taj za nama briše tragove u dobru noć. On pušta čudne vragove, pa svaki san je hladnim suncem obasjana sjećanja. Su skoro sva ugasnula, da pitaš me, još samo jedno znao bi da boje sve. Tek s ovom rimom postoje, a noć i dan su nekog stiha tragi nestaće, kad naše pjesme izbljede. Zasvirajte noćas u romansu, slavu, kad se duša s tijelom razvoji. Zasvirajte noćas u romansu, al polako da je čuju svi. Neka opet sviraju gitare, već odavno nisam slušao njih. Govore mi danas da sam u banani, tehnološki otpad, ko majmu na grani. A ja sam bio prvi interneta svijetu, na brodovima s glazbom umređio planetu. Pamti mi sad sve snove svojih pjesama, sva maštanja i lica što su nestala, ko sjene su još dio mojih buđenja zarobljena, u mene davno utkana. Zasvirajte noćas u romansu, tiho nježno, slavu, kad se duša s tijelom razvoji.
već odavno nisam slušao njih. Dragi poklonici Dore. Evo, raspoloženje se već penje. A nego? Dragi ovisnici Eurovizijskim natjecanjima. Dobrodošli u veliki finale. Il grande spettacolo. Upravo ste vidjeli Kraljeve ulice, pobjednike prošlogodišnjeg hrvatskog izbora za pjesmu Eurovizije. Gospodo i dame, sada je napokon kucnuo taj čas. Čas u kojemu ćemo saznati tko je pobjednik ovogodišnje Dore. To su... Iva, ne znamo to još. Na televiziji smo izravni prijenos. Ne znamo se to još. Ispričavam se, mi stvarno još uvijek ne znamo. Ipak ćemo trebati čekati. Časne riječi, na HTV-u ništa nije namješteno. Ali ono što znamo, to je da je s nama jedan, jedini, jedinstveni, neponovljivi, nezaobilazni, odnosno bar ga je teško zaobići. Čovjek čije ime svi vi znate, a nas dvije koje smo jučer bile čudno čudnovate plavuše, danas smo postali čudnovati kljunaši, pa smo morali zapisati to na papirić. Duško Čurlić! Nezaobilazni Duško. A tu se sprema moje ime, znači. Sram te bilo. Cijenjeni gledatelji, nakon ovakve najave mi samo ostaje reći hvala vam na ovoj najavi, dobra večer, dobro nam došli. Hvala lijepa Kraljevima ulice, hvala lijepa najdužim nogama Hrvatske televizije, ili barem tako ona govori da su to najduže noge, ne Danijeline noge. Isto tako bravo i za kraljice Grinuma koje su sinoć odradile sjajan posao. Kako se vama čine ovi rezultati od sinoć? Pa, znaš što, meni se čini da nego Hrvati više vole zrelije autore, tako da smo od ove mlađe ekipe ostali izgleda samo Iva i ja. Tako da, i ti naravno, Duško. Izgleda da su nas odvojili da ne radimo probleme mi mladi. Da, problem naravno neće biti, ali jučer se dokazalo da svijet ne ostaje na mladim snagama. Ne brinite se, to je više iznimka koja ne potvrđuje pravilo i svijet nije doživio svoj smak. Danas ćemo dakle čuti 6 pjesama koje su pristigle putem javnog natječaja, kojima ćemo pridodati 10 pjesama koje su pristigle putem pozivnog natječaja. Ida, možeš mi samo posuditi malo svoj mikrofon? Što? Evo, lopove. Dakle, poštovane gledatelji, mi ne znamo hoće li večeras pobjediti brza ili polagana pjesma. Hoće li je pjevati dama ili gospodin? Hoće li tu biti možda duet, trio ili možda cijela grupa? To ne znamo. Međutim, jedno znamo sigurno. Za neka 2 sata ovim putem proći će pobjednik ovogodišnje Dore. Je li taj put siguran? Provjerit ćemo zajedno. Dakle, na putu do slave očekuju vas 32 stepenice. Zatim očekuje vas jedan desni zavoj i 2 lijeva zavoja. Put po ovim stepenicama može biti vrlo, vrlo opasan, jer vi ste još uvijek u šoku od toga što ste baš vi i samo vi pobjednik ovogodišnje Dore. Kroz glavu vam u tom trenutku prolaze razna pitanja. Kome da prvo zahvalim? Hoće li mi glas izdržati? Je li mi frizura dobra? Što je čovjek? Što sam ja? Jesmo li sami u svemiru? No, srećom, prije skretanja prema bitku, vi skrećete prema hotelu. Dobro je biti dobar s redarima, jer dečki puno rade, ne stignu gledati televiziju i ne znaju da ste baš vi zvijezda, da ste baš vi pobjednik ovogodišnje Dore. E sada, 2 mlade dame bacaju se na vas. Vi ste sretni, jer mislite da su to vaše obožavateljice? Tko ne bi poželio ovako obožavateljice? Međutim, ne. Oni su samo ovdje kako vi ne biste previše sjajili. Hvala lijepa Nikolini, hvala lijepa Ivi. I nakon što ste prošli šminku, mijenjate mikrofon. Hvala. I onda pred vama su oni najgori trenuci. Oni samo par koraka koji se čine baš kao vječnost. Prolazite u potpunoj, potpunoj tišini. Krećete prema dvorani. Očekujete da ćete čuti glas atraktivne, šarmantne, zgodne, posebne voditeljice. Da ćete čuti njezin milozvučni glas koji će u tom trenutku, na trenutku vrhunca, reći vaše i samo vaše ime. Duško!
nije u redu. Lijepo sam ti rekla, razvlačiš se kao da imamo vremena i kao da nemamo posla. Želiš da nam oduzmu voditeljski kruh pa da moramo preživljavati kao savjetnici. Lijepo sam ti rekla da to ne može tako. Dame i gospodo, dobra večer i dobrodošli u finalnu večer Dore 2009. Vaši domaćini večera su Danijela Trbović i Duško Čurlić. Cijenjeni uzvanici u kristalnoj dvorani hotela Kvarner. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radiotelevizije. Posljednja večer veljače, ujedno i završna večer Dore 2009. U svibnju u Moskvi pjevaće se i na hrvatskom, no koja će to melodija biti i koji stihovi, odlučit ćemo zajedno večeras. Od 16 skladbi vi ćete, dragi gledatelji, izabrati najbolju u suradnji sa Stručnim ocjenjivačkim sudom. E, kada je već Danijela spomenula Stručni ocjenjivački sud, vrijeme je i da upoznamo to tijelo. Molim vas, pozdravimo Đuđicu Ivanković. Ona je glazbena urednica u zabavno-glazbenoj redakciji Hrvatskog radija. S nama je gospodin Silvije Glojnarić, šef, dirigent, suradnik glazbene proizvodnje Hrvatske radiotelevizije. Zatim jedan gospodin kojeg prvi puta vidite, njegovo ime je Mirko Fodor, on je urednik zabavnog programa Hrvatske televizije. Dobro vam znano lice Aleksandra Kostadinova, urednika u zabavnom programu Hrvatske televizije i predsjednika odjela za zabavu EBO-a. Nakon njega pozdravimo i Željana Klašterku, on je urednik glazbene redakcije u zabavnom programu Hrvatske televizije. Posljedku Robert Urlić, urednik u glazbenom zabavnom programu Hrvatskog radija. Pravila su ista, nisu se promijenila od prošle godine, no mi ćemo ih ipak ponoviti tijekom večeri. Tako je, ovo je bio ovaj službeni dio, je sad nam dopustite prije ovog našeg dijela gdje ćemo pjevati, da zahvalimo gradu Opatiji. Zaista, na ovome gostoprimstvu, na svim ovim ljepotama, koje gledamo svih ovih dana, na svem ovog guštu koji nam pruža ovih dana. Hvala vam lijepa na tome. Hrvatska televizija, dakle, zna cijeniti ljepote ovog raja za umirovljenike, stoga se odužila i odgovarajućim parom voditelja. No, ali na svu sreću, ovu završnu večer Dore 2009. godine otvorit će jedna mlada dama. Njezino ime je Ana Bebić i pjevat će pjesmu, pazi naslova pjesme, Mrzim spore stvari. Ja isto. Bravo, Duško, a bravo je i ime kvarteta koji će pratiti Harija Rončevića. Hari večeras pjeva pjesmu Još uvijek. Pjeva. Piva. Pjesmu. Piva. Ti si negdje izjavila da ti jedino što ne bi radila, ne bi pjevala narodnjake. Ajmo, narodnjačka izvedba Ane Bebić. Zato mrzim spore stvari, mrzim filmove, mane, sviraj nešto brže, stari, ljubav se pokvari, ajde, ajde. Pijanino, nešto nježno svira.
pijanino, neku ljigu svira pjesmu, što je naša bila, aj, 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 aj. Koja limunada? Zato, zato mrzim spore stvari, mrzim filmove, romane, sviraj nešto brže, stari, jer ljubav sve pokvari. Zato mrzim sve tiše balade, samo što tu srcu rade, sviraj nešto brže, stari, jer ljubav sve pokvari. Ne volim, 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 ne volim. Učio Grinceg na placu. A šta je to? Ne znam. Ja sam kumica s placa. Maca s placa. Ja, gospod, koji bude sod? A, ja bud ti Grinceg. Dajte mi taj jedan Grinceg. Evo, izvolite Grinceg. Bude još kaj? A, kaj ne bi znal kaj je Grinceg. A kaj, znaš ti kaj je Elfer? Elfer? Jel to oni dizajneri Elfsi, pa njihove hlače? Je, 11 terac. Kako? Kaj bude? A, buš, bum. Bude, bum. Čini mi se da kraj mene spavaš, buda ću opet biti tvoj. U životu sve se posloži, nekom sreća, nekom nemiri. A ja ko kockar posijem sve što jednom dobijem, pa ni žeda ljubavi se propijem. Mrzit ćeš me jer sam stvarno kriv, mrzit ću se zato dok sam živ. Sad me stižu godine i života brzi vi, ma nek puta bar ću brzo naći mi. Još uvijek mi se čini da si kraj mene ti spavaš, u postelji ko nekad jutrom tražim dodi to. Čini da si kraj mene ti spavaš, u postelji ko nekad jutrom tražim dodi tvoj. Još uvijek njeno lice tvojim zamišljam i sanjam, da ću opet jednog dana biti tvoj.
hoće mi ljubav? Ne brinite, bio bi Rusvaj kad bi o tome pričala. Uostalom, djeca su još budna. Što će mi ljubav je pjesma koju će na pozornici izvesti grupa Rusvaj. A nakon njih opet će zavladati red, iako će svoj identitet pokušati prikriti Mio Lešina s pjesmom To nisam ja. Bok! Bok, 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 bok. Bok, Iva, a jel jeste boy band? Jesmo. Jesmo? Uglavnom jesmo. Jesmo, jesmo! Ko se čime bave? Idemo iz početka. S nečim. Sviram klavijature. Pijam prateće vokale na ovoj pjesmi. Ti si mladi gospodine, sigurno vokal, vidim po stavu. Da. Što ti radiš u bendu? Švercam aute. Ti sigurno stilist? Ne, ja češlje sviram. Momci su nam stvarno emotivno prikazali šta to znači svirati u boy bandu. Sada ćete vidjeti u sceni. Možete se posramiti. Me stignu sni i u njima budeš ti lijepa kao nekada, al na kraju svakog sna ubije me istina, odavno si njegova. Davno, davno kad je bilo to, ko zna gdje je nestalo. Ne znam ni sam kako da ljubav tebi dam, ne znam ni sam kako da uđem u tvoj san, kad sam tako. Ponekad me stigne glas da si spominjala nas, pa me nada zaboli. Ali život nije san, razbija me svaki dan, otkad mene ne voliš. Ne znam ni sam kako da ljubav tebi dam. Romantičan si, voliš yes. romantiku, onda mi za tebe imamo jedan zadatak. Trebaš zavest ovu pripadajuću žensku tvoju polovcu. Dolazi u jednom slow motionu do nje i zavodi na način koji najbolje zna. Aber ich mag das nicht. Mladi se približava, Mio. Je li ovaj pokušaj bio adekvatan? Ja bi treću sreću još. Ja, Mio, ja! Tan, taran, tan, tan, oh taran, tan, tararararar. Mein Liebling, Mio! Zašto? Razmišljam, gledam joj
bledog osmijeha. Sutra bit će bolje, proći će to sve. Dogovorima svutim da bit će još i tužnije. Zaljubljena, ja vidim da si zavedena i plačem zato što to nisam ja. Jer tvoje srce drugom pripada. Morao bi nešto reći, borit se za nju. Tražim neke jake riječi, možda uzavno. A još ovog smo se ljeta smijali na glas. Kakva bila bi to šteta da prekriju nas sjećanja. Zaljubljena, ja vidim da si zaljubljena tvoje srce drugom pripada. Tko će u Moskvu na Eurosong, tko će pobijediti na Dori, odlučit ćete vi svojim telefonskim pozivima, cijenjeni naši gledatelji, naravno u suradnji s našim stručnim ocjenjivačkim sudom koji smo nešto prije i predstavili. Kako će to izgledati? Ona skladba, onaj izvođač koji dobije najviše vaših telefonskih poziva, dobit će 16 bodova. Onaj s najmanje dobit će samo jedan bod. Isto tako, ocjenjivački sud za najviše ocjene dobit će dakle 16 bodova, za najmanje ocjene jedan bod. Potom ćemo zbrojiti te bodove i dobiti pobjednika ili pobjednicu ovogodišnje Dore. No, do toga ima još vremena. Možda je sada pravi trenutak nakon sve ove sile ovih informacija da se malo odmorimo, pa učinimo to u društvu Ide Ive. Tako je, a mi smo kao prave pravcate štreberice naučile sve. Pa bih ja samo nadodala da ukoliko se dogodi da dvije ili više pjesama imaju jednak broj bodova, prednost ima ona pjesma koja je dobila više bodova od žirija. Eto ga, sada kada smo sve ove informacije apsolvirali, vrijeme je da se malo popriča sa našim umjetnicima. Pa, gospodine Hari, kako je to kada umjetnik svoje dijete, dakle svoju pjesmu, treba dati na ovakvo natjecanje poput Dore i pustiti među vukove? Mislim da je dijete malo pretendenciozno za nazvati pjesmu, jel, ali dobro, kako je pustiti među vukove? Šta su ovo vukovi? A meni djeluju svi dobročudno i prijateljski raspoloženi. Tako da ja sam se tu došao malo zabavljati zajedno s njima i ako bude nešto super, ako ne opet super, u svakom slučaju super. Znači umjetnost može na natjecanja? Ne bi baš ono, ja sam kao umjetnik. Pa naravno, nego i ovo koja je skromnost. Dobro, je. Znači može. Zašto ne, pa to je cilj. Dakle, a kvartet Bravo bio dobra podrška? Pa pitajte njih, meni je, ali sad, jesu oni zadovoljni svojim? Pa on nema šta drugo reći, jel bi na strani. Više vas je. E sad onda jedna insajderska informacija o etabliranom izvođaču poput Harija. Ima li on tremu prije nastupa? Trese se, sad jedva smo ga smirili.
Je. Onoliko koliko je potrebno. To je... E, bravo, pozitivna trema onda. Zato je bio tako dobar naslov. Nema trema, je 4 puta bio u zahod, ali nema. Dobro onda. Hvala vam lijepa, ja vam želim sreću večeras. Idica, gdje si? Tu si blizu. Ivice, eto me, evo ja ću popričati pak sa jednom od najmlađih natjecateljica večeras, a to je Ana Bebić za koju moje srce navija. Ana, ti si zapravo cijeli život htjela doći na Doru još od malena, sad si nastupila i to prva i to u štiklama. Kako je bilo? Super je bilo, malo sam suknju rasparala, izdržala sam na štiklama, super je bilo, ja bi opet. Fučkaš ti takav tulum gdje se suknja malo ne raspara. Da. Jel te bila trema? Evo, čuli smo da čak i njih bila malo trema, mada neće priznati. Pa iskreno, bila mi je više trema popodne, ali prije nastupa sam se istrčala, iskakala, ispjevala tako da sam svu tremu izbacila napolje i samo čekala tu binu. I ples i pjesma je bila katarza. Reci mi, ti pjevaš pjesmu Mrzim, mrzim sentiše balade. Kako ćeš ti onda izdržati do kraja Dora? Ove su sami sentiše neke emo pjesmice. Kako si se ti u to uklopila? Pa evo, ja sam došla malo promrdat ljude, malo dole da se zabave, da malo džuska. Nisu se baš džuskali. Jesi iko digao sa svog stolca? Ja mislim da je. Jan u zadnjem redu. Evo ovog u zadnjem redu posebno pozdravljamo i molimo sve ostale da se na njega ugledaju. Reci mi, tebe podržava cijela tvoja familija iz Metkovića. Vidim, tu su i braco i sekica. Lijepi ljudi, lijepa familija. A reci mi, čula sam i da je zapravo najveći tvoj fan baka tvoja. Jel te baka gleda? Da, baka sigurno gleda. Evo, pozdrav mojoj babi Anki. Hoće baba glasa za tebe, ali ona zna otipkat to na mobitel. Napisali smo joj veliki slovima, brojevima. Ja mislim da će ona to sve vidjeti fino. Baka, na tebe računamo, imaš samo 10 poziva, sve ostalo ti ne priznamo, tako evo, vjerujemo da će se i druge bake prepoznat, da će prepoznat u Ani svoju unuku i dati joj glas, a mi se sada vraćamo Dušku. To čuti da se i neko i meni vraća, mislim, nisam to često puta čuo u životu, no pustimo sad to na stranu. Svoje mjesto u ovoj velikoj završnici izborio je sinoć u polufinalu. Na scenu uskoro dolazi Dražen Žanko s pjesmom Samo ti, a nakon toga pjesma za kraj. Ne morate se bojati, nije kraj, to je naziv pjesme, pjesma za kraj, a izvodi je Franka. S obzirom da vi jako volite stijene, more i tako, da se vi lijepo nama stanjete tu na stijenu i mi vam izrežiramo spot za vašu stvar. Dobijete besplatno kompletan spot, evo mi ćemo izrezat, nećemo vam ništa naplatiti. Može, ja slažem. Akcija! Rez, ponovo ćemo, još jednom ćemo. Gospodine Žanko, malo više s rukama, malo više s rukama. Ruke! Bravo! Ajme, meni, kupljeno! Ti si ona koju trebam u životu, moja ljubav, moja nada i moj span. Ti si sreća koja blista u mom oku i jutarnja molitva za nas. Ti si ona koju želim svake noći, jer si radost mojih snova i moj žar. Tvoja ljubav prati me ko sjena i čuvam je ko Boži dar. Samo ti meni daješ snagu, tvoja ljubav za mene je sve. Samo ti meni daješ snagu, ne znam što bi bez tebe. Samo ti kojoj ljubav dajem, koju želim i uz koju trajem. Ona koju želim svake noći, jer si radost mojih snova i moj žar. Tvoja ljubav prati me ko sjena i čuvam je ko Boži dar. Samo ti meni daješ snagu, tvoja ljubav za mene je sve. Samo ne znam što bi bez tebe. Samo ti
tebe živjeti, jer to si ti. Mogla splesat kaza čoko s ovim štiklonjima? Ne, ili bi mogla, moraš. I desna, desna, lijeva. Niže guza, niže guza. I Franka se skida. Niže guza, niže guza, niže guza. Niže guza. Evo, eto, eto. I oni bi u Rusiju. Dragi gledatelji, evo, ako ništa drugo, uspjeli smo skinuti Franku Batić, barem s nekih dijelova tijela. Za ostalo pogledajte u sljedećoj epizodi Dore. Zahvaljujući vašim glasovima, dragi gledatelji, Mario Batifjaka i večeras će pjevati pjesmu Ma gdje bila. Tako je, nakon toga dolaze dečki koji su do sada na Dori nastupali onako individualno s razno raznim izvođačima, međutim večeras dolaze kao grupa Viva, svidjelo im se i došli su opet, pjevat će skladbu opet. Kako se zove skladba? Opet. Opet. Opet ćeš to reći? Opet. Opet, dobro. Opet.
I nalazimo se u srcu Opatije, u žiži samog zbivanja, dakle, riječ je o Dori, a kad smo kod Dore, upravo u ovom velebnom zdanju borave neka od najslavnijih imena koje će se ove godine predstaviti na Dori. Evo vidimo ove dvije mlade dame, dobar vam dan. Dobar dan. Za sada prva večer prošla, kako smo zadovoljni? Znate što je rekao nam je gospodin Batifijaka, da nikakve izjave ozbiljne ne smijemo davati ni za kakve medije? Jer ako gospodin Batifijaka izvadi svoju šibu ili svoje lance još gore, bježmo. Aha, one su od Batifijake. Ona se ne zanima onda. Idemo naći nekog kvalitetnog. Pišem ti pismo, a ni ne znam adresu, nega moje misli tebi gdje god si odnesu. Nek ti prospu čežnju pred prozori vrata, nek ti šapnu pjesmu, pjesmu nježnu, da milujete kao svila, ma gdje bila, ma gdje bila. Pišem ti ove riječi od sjećanja tkane, u vjetaru more, u kišu slanu. Čežnjom ću te zvati, možda nikad nećeš čuti, možda nikad nećeš znati. Pišem ti ove riječi od sjećanja tkane, u vjetaru more, u kišu slane. Mora čekati da bi vi svirali na piru, recimo mom ili Ivino. Koliko možda vam je lista čekanja? Evo, na primjer, prvi je slobodan termin što imamo sada, znači za svadbu je u 12. mjesecu. Znači u 12. mjesecu. Koje godine? Davati. 2020. da dečko ove, može stići? Ove godine, a već imam neke termine za iduću. Ok, a jel volite one običaje na svadbama, ono kao to rezanje torte, pa pjevanje i lizanje, eto, pa bacanje buketa i toga svega? Pa to je ludilo. Spita, gdje si sada, moja stara ljubavi? A ja kažem, drugog ljubiš, neka te zaboravi. Pita grana, jorgovana, što se s drugom provodi? A ja kažem, pa je lažem, da te više ne voli. Zagrlim, a tebe zamislim i opet ko da zora svi se plava sa mnom, tvoja kosa spava, s kim sam, ne pitaj o tome. Kada more pjeni kao, nas smo zagrljeni.
zamislim i opet koda zora sliče plava. Kosa spava, s kim sam, ne pitaj o tome, ženo, na ramenu mome i opet, ko da more pijeni, kao, da smo zagrljeni, žuti, ne pitaj o tome. Netko se večeras poigrao s matematikom. Naime, čuli smo pola pjesama, slijedi još pola, a nakon njih ćemo čuti i pola Younga jer je recesija. A što se događa s dvije nerazdvojne polovice? Ida, Iva. Iva je ovdje, mi smo još uvijek i žive i zdrave u ovoj užarenoj sobi punoj pjesnika. I pjesnici su čuđenje u svijetu, a nas dvije smo čuđenje u green roomu. Ali oni nisu čuđenje, oni su mladi debitanti i oni se zovu Rusvaj, što u biti govori da vi već idete u Rusiju, Rusvaj. Tako je, mi smo već upali karte, tako da nema potrebe da ne bude tako. Znači sve je spremno, sve je sređeno? Je, yeah, je. Yeah. Se veselite više votki ili ženama? I ženama i votki. Pa vidi kako su oni lijepu kombinaciju toga svega našli. I kažu da se mladi mačići u vodu bace, a svi jeste mladi. Vi ovako kada pogledam nema bora. Hoće li vas baciti u vodu ili u med i mlijeko? Pa u med i mlijeko će nas baciti definitivno. Ajde, ja vam želim sreću večeras i neka ljudi glasaju za vas i super ste bili. Hvala vam lijepa na tome. Idica! Evo, Ivica, ja, kad smo već kod mladih mačića, ja sam tu sa najmlađom mačkom večeras. To je Franka koja ima samo 17 godina. Frankica, ti si malo bubana nastupala. Malo bubana, Ja, koliko imaš temperaturu da izmjerimo? Sirota. Ne znam, točno. Tebi je ova soba definitivno užarena soba. Pa je, mogu ti priznat. Znaš šta, mi smo i onako, to je dobro, jer znaš šta, kad imaš temperaturu, malo ti se oči užare, tako da je izraz još bolji. Cakle, da. Cakle ti se oči, a cakle ti se i haljina. S haljinom si je definitivno posramila i luster ovdje u kristalnoj dvorani. Jesu to Swarovski kristali? Jesu, jesu i moram naravno pohvaliti i moje elfse koji su je načinili i baku, naravno, baku Ivanovu, koja je mnoge noći su bile neprospavane za nju zbog ove haljine, tako da pozdrav baki. Evo, svaki ima svog sponzora, pa nekome čak i baka sponzor, ja vam autora svoje haljine neću otkriti, to zadržavam za sebe. Jesu ovo nekakvi biseri ili šta je to? Da, ovo su ti crni biseri i crno perje. Evo, sve imam na sebi. A reci mi, kako je tebi ovaj nastup izgledao? Jesi izdržala? Nas je bilo strah kad smo gledali, kad se onako prekobicavala. Mogla si pas na glavu, jel teška Franka? Nije. Franka je ko perice. Da, ko perce. Evo, mi želimo da ti definitivno što prije ozdraviš, želimo da dobiješ puno glasova, a sad se vraćamo Danijeli. Hvala Idi, hvala Ivi. Evo, dragi gledatelji, mi smo ponovno ispod kristalnih lustera i ponovno ćemo čuti dvije pjesme iz poluzavršnice. Ivo Gamulin Džani otpjevat će pjesmu Daj mi jedan razlog, a poljubce u boji podarit će vam grupa Feminem. Otvori, draga, prozor i slušaj naše note. O ljubavi ćemo pjevat, la muzika di note. Otvori, draga, prozor i slušaj naše note. O ljubavi ćemo pjevat.
puna slatkih riječi, a ja sam ostao bez njih. Sve što tebi želim reći, više nestane u stih. Ubit će me ovo mila, meni srušio se svijet. Kao ptica sam bez krila, kojoj pad je zadile. Suze nižeš, al bez boli, samo kažeš da me voliš, a ja znam da bih opet bila s njim. Daj mi samo jedan razlog da preživim to, daj mi samo jedan dokaz da je gotovo, daj mi samo jedan sve što tebi želim reći, više nestane u stih. Ubit će me ovo mila, meni srušio se svijet. Suze nižeš, al bez boli, samo kažeš da me voliš. A ja znam da bi opet bila s njim. Daj mi samo jedan razlog da preživim to, daj mi samo jedan dokaz da je gotovo, daj mi samo jedan razlog da ti vjerujem, pa da opet budem živ ko nekad, da se radujem. Nebo je olovo, svuda je grijeh, meni se srušio svijet. Kao ptica sam bez krila, kojoj pad je bio zadnji let. Nastup nam za večeras ste pripremile? Nismo ništa specijalno pripremile, eto, Nikol... Hvala, Nikol, što ćeš ti obući? Pa, bit ću zakopčana do grla. Koreografiju imate ikakvu? Pamela je radila nešto. Pa da, mi stojimo kao tri bandere i... Ako kao bandere, mirne smo. Ne želite na seksi pil aludirati? Definitivno ne. Trebam te kad svane dan, jer bez tebe se činim nevažan. I trebam te kad padne noć, onemu sam, jer uz tebe se čini siguran. I sve je lako i ne bojim se, jer imam te i ujutro i na večer. Ja trebam te da znaš, i kad mi ne treba. Povedi me, sunce vječno zalazi, gdje nebo ptice igraju se ljubavi, gdje me lako pronađe, gdje su poljupci u boji. Svaki dio moga tijela koji dotakne, ja trebam te.
Ah, lijepo, lijepo zvuče ovi poljupci u boji u ovoj opatijskoj noći, dragi naši gledatelji. A dvoje izvođača koji nam upravo dolaze na pozornicu, svoje prve glazbene korake napravili su u Osijeku. Denis Dumančić pjevaće vlastitu skladbu Srce moram seliti. A nakon toga dolazi nam sa pjesmom Zlatna rijeka Danijela Pintarić. Jel nam možeš možda svoju pjesmu izrecitirati sa emocijom koju bi koristio kada bi recitirao recimo A.B. Šimića? Može, ajde. Svoju odjeću sada ponijeću, srce moram seliti, tvoje usne da više ne gledam kad ih ne smijem ljubiti. Ostalo je povijest. Ja sam dirnuta, baš sam volila dirnulo me. Njegova pjesma nije stiskavac, nego dirkavac. Tišina je među nama ostala, imeno me dugo nisi nazvala i sve što je sveto pretvaramo u lom. Prazno je mjesto što smo zvali dom. Svoju odjeću sada ponijeću, srce moram seliti. Tvoje usne da više ne gledam, kad ih ne smijem ljubiti. I ne sreće nema mi, kad te ne smijem više ljubiti. Yes, me.
više ljubiti. Madame Daniela, mi smo čuli da vaš menadžer i guru fashion i na razne druge, da, razne druge načine, gospodin Zrinko Tučić, se žali da vi niste dovoljno temperamentni. To uopće apsolutno nije istina. Ja ne, ja ne razumijem kako on može reći da ja nisam dovoljno temperamentna. Ali ja, rekao nam je, rekao ja, on je vama to rekao. Znaš, sad idem Tutiću, pardon, kad, ja idem Tutiću i moram s njim ozbiljno razgovarati. Ali nisam mu Tutić rekao, još smo Daniela je pokazala svoj temperament. Evo ga. Događa, tvoje oči kao svila klize po meni, osjećam toplinu po sebi, bez granica neki nepoznat grad, sve ovdje odmah i sad. Mjere nema pravila, bez granica neki nepoznat kraj, sve ovdje odmah i sad. Svatna, jedan nosi svoje darove, mi smo sada dio slavne braši. Moramo priznati, moramo znati, željni smo poput vas, poštovani gledati, želimo saznati kakav je hrvatski glazbeni ukus ove godine. E da, koga ćemo poslati na europski ogled u Moskvu, možda nešto mlado ili staro, nešto moderno ili tradicionalno. Idemo u sobu. Tu su za svi čuli. Ne idemo u sobu njima, čekaju nas kraljice, mlade, prihvaćam. Šarmantne, Ida, Iva. Slušamo vas.
Joj, Duško, ova zadnja dva dana razmećeš se tim lijepim riječima kao da si na lokalnim izborima kandidat za nešto. Molim te, ovo je izbor za najbolju pjesmu, u redu. Jako ste nam neozbiljni, Danijela i Duško, ti mladi danas stvarno. Mi ćemo malo popričati sa Mijom. Mio, Mio, juhu, tu sam. Prvo, moram ti čestitati na izvanrednom nastupu. Bio si onako divan, intonativno stabilan. Hvala puno. Hvala. Baš smo uživali. Ti si inače rođen i 20 godina živi u Njemačkoj. Kako to da si došao ovdje? Mislim da se ovdje lakše probiti. Ma ne, nema to veze s tim. Probijanje je stvar sreće. Probijanje je precijenjeno. Da, točno tako. Sve zapravo ovisi o dobroj pjesmi. A reci, ima li Njemačka neki svoj pandan Dore? Ili Helge, Gertrude? Pa Adelgunde, da, ima, ne znam kako se zove, ali nije baš toliko praćeno kao ovdje, što je Dora praćena i ovaj, tako da mogu reći da sam sretan da sam na Dori. Mi smo i sretni što si s nama, ostani kod nas, nemoj više nikud ići, mi ćemo se sad za tebe brinut. A sada vidimo kog je Iva ulovila, s kim se ona druži. Ja sam ulovila najbolji i najpoznatiji svadbeni, odnosno pirovski, kako se u Dalmaciji kaže, bend u Hrvatskoj, Piraški. Kada bi glasovali večeras, svi ljudi koji ste vi oženili, vi biste sigurno pobjedili i išli put Moskve. Pa pobjedili bi i na Eurosongu da glasili. Šta, po cijelom svijetu svirali. Dakle, znate uopće broj, otprilike, koliko ste parova oženili? Broja nema. Nema. Broj ne postoji, to je prevelik broj. I užasno mi nekako moderno izgledate za jedan piraški bend. Vidiš, jedva smo čekali sad promijeniti kravate, odijela, mada smo i sad u kravatama, leto, da malo urbanije, pošto je pjesma takva, da pokažemo i svoje drugo lice. Jako ste mi zgodni, grupa Viva. Hvala vam lijepa i sretno vam večeras. A sada se vraćamo Dedeu u Kristalki, ne Salati Kristalki, već u dvorani Kristalki. Hvala, hvala, hvala i. No, svatko ima u nekoj pjesmi nešto što samo njega privuče. Doista je tako, nekome se svidi glazba, nekome stihovi. Tako je, Čager Zoc i Papak Dance Company dolaze nam sa vrućim ritmovima pjesme Ritam da se ritam. A na sjeverni Jadran zvuke Dalmacije donose nam Tomislav Bralić i klapa Intrade s pjesmom Ne damo te pismo naša. Jel se možda vi pripremate za Doru? Jel imate kakav savjet za nas? Samo počnite u ritmu, cure. A onda krenete u ovo što radite. Dakle, 1, 2, 3 i 4 i sad. Pa onda natrag. Danas stvarno svaki papak denser može imati svoju zvijezdu. Barem kratko. Ritam! Cijeli danas radija, tra-la-la, svuda vlada, drame pas, saksofon je spas. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska, ritam kaže ča-ča, Čager Zoc, to sam ja. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska, ritam kaže ča-ča, papa dese, to sam ja. Na iglici, tu plesati svatko zna uz papa dancera. Magija, magija, čarobna noć, ritam, ritam daje moć. Sva o sreći, sva od sna, za moja ulica. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska. Ritam kaže ča, ča, Čager Zoc, to sam ja. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska. Ritam kaže ča, ča, papa dancer, to sam ja. La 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 Ritam
pjevat o vinu, maslinama. Jer mi su vama sad smisli jednu pjesmu, baš da vidimo kako klape mogu pjevat moderno. Nečem, nakon izuma struje. Sada prati ritam tvoj. Liži lovre. Oh, oh, je, je. Novu pjesmu, novi broj. Oh, oh. Pjeva o kompjuterima. Lapa je rade 21. stoljeće. Jel vi imate MySpace? Ja sam rođen tu na Stini, naša pisma mi je sve. I znam planin kad je neko grubo riči spomen. Još sam čovjek za oprosti, ne dan sebi postaždi. Stisne šaku i sa pismom svojoj duši vratim. Ne damo te pismo naša, još nas ima, još smo tu. Pilit ćemo svi suze i na nebu i na tu. I viori cesarice, kako oganju za su. Ne damo te pismo naša, kani more svoju sol. Još sam čovjek za oprosti, ne dan sebi postati. Stisne šaku i sa pismo svojoj duši vrati mi. Ne damo te pismo naša, još nas ima, još smo tu. Dilit ćemo svi suze i na nebu i na tlu. I viorice sarice, kako oganju za su. Ne damo te naša, kani more svoju sol. Ne damo te pismo naša, kani more svoju Poštovani gledatelji, pri samom smo kraju Dore 2009. Pred nama su još samo dvije pjesme. Tako je, pjesmu Lijepa tajna. Izveše Igor Cukrov. Istina je, pjeva trio Arija. Ja vas prepoznaju na ulici, jel pjevaju za vama, jel vrište? Mene zovu Igore, hoćeš se potpisati na papir. Ja hoću da me ti naučiš potpisivati se. Niže uhvati. Aha, ti tako držiš, okej. Okay. Malo nježnije, Iva. Igoru. Malo s više emocije. Igoru. Od. Od. Igora. Bra. Jel napraviš srce, jel napraviš srce? Sva sam uzbuđena, zagrlio me. Sluči, mene je skoro zagrlio. Sam uplakle bio i sunca nisam vidio, tebe čekao. Bog te je meni poslao,
od srca otkinuo svog da bi živio i čekao da ti meni daš čudo ljubavi. Hej, draga, hej, draga, suze u tamo pretvara šuma, na oči odmaraš, začaraš. Ovako, mi smo vama pripremili jednu pjesmicu da vi nama otpjevate, koja nije vaša stilu. Pjesmica. Dakle, u Arija stilu molim vas ovaj tekst da otpjevate u kojoj god melodiji, možete čak i u molu. Dakle, jedan drugi pa treći pa skupaj. Ošo Marku skriveno, medvjedića mali dom, ko jedan. Zajedno, ajde idemo. Morit će se svi šumu spasi. Zadnje svjetlo u stanu, lako učim da ne mogu birati. Ti imaš sretnu crtu na dlanu, sve moje vode krivom stranom ljubavi. Počelo je, ali čiste ruke imaš, ne kriviš se kad čuješ najgore. Jer istina je, ginem, ali spavaj barem ti, nemoj se. Brinem da se ništa ne vidi, ali prijatelji moji, svjetlo u stanu, polako učim da ne mogu birati. Počelo je, ali čiste ruke imaš, ne kriviš se kad čuješ najgore.
jer istina je. Gine, mali, spavaj barem ti, ne boj se, brine da se ništa ne vidi. Ali prijatelji moji, umirem zbog nje. Istina je. Ginem, ali spavaj barem ti, ne boj se, brinem da se ništa ne vidi, ali prijatelji moji, umirem zbog nje. Prijatelji moji, umirem zbog nje. Nakon tri tenora javljaju vam se dva soprana iz Green Rooma, već pomalo poderano glasa od navijanja. Glasni su brvlji ti izvođači, ko da smo na utakmici bile. E, ovo je sad zadnje naše javljanje, skoro zadnje dojmovi izvođača, pa da čujemo, evo, kako je bilo Danijeli? Jesi ti zadovoljna svojim nastupom, jel te trema? Pa naravno da je, mislim da je svakog, da lažu oni koji kažu da im nije trema, s obzirom da je ovo ipak jedno veliko i vrlo gledano natjecanje. Nervozna si, ali mi ti držimo fige da ti upravo budeš ta koja će ići put Moskve. Iva? Igore, je li kod tebe takva situacija da postoji trema s obzirom da je to veliko natjecanje? Pa ne, meni je trema sad prošla, evo. Mogu sam reći da mi je srce puno i... I ne trese srce? Ne, ne trese, puno je, skače. Lupa skače, i udara. Lupa. Puno sreće vam svima želimo. Eto, dakle, oslušali smo sve pjesme, vidjeli smo sve nastupe, sada nastupa ono slatko uzbuđenje. Slatko uzbuđenje. Koga ćemo pratiti put Moskve? Koga ćemo gledati na naslovnicama? Kome ćemo na kraju čestitati? Podsjetimo se sada još jednom na svih 16 pjesama i na 16 brojeva telefona na koje možete dati svoje glasove, ali tek nakon što vam damo znak za početak glasovanja. Srce drugom pripada. Samo ti meni daješ snagu, tvoja ljubav za mene je sve. Samo ti meni daješ nadu, ne znam što bi bez tebe. Samo ti kojoj ljubav dajem, koju želim. Uvijek ću
neću, sada ponijeću, srce moram celiti. Tvoje usne da, više ne gledam, kad ih ne smijem ljubiti. I nema, sreće nema mi. Slavna, jedan dom si svoje darove. Mi smo sada dio slavne trašnike. Sanja, ljubim, živim, ne znam što mi je. Nebo ima neke svoje planove. Tu plesati svatko zna uz papak dancera. Magija, magija, čarobna noć, ritam, ritam daje moć. Sva o sreći, sva od sna, za moja ulica. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska. Ritam kaže čak, čak, čager zoc, to sam ja. Ritam ide jedan, dva, ritam voli bugiska. Ritam kaže čak, čak, papa deset, to sam ja. Sedamo te pismo naša, još nas ima, još smo. Čemo svi suze i na nebu i na tu. I viorice starice, kako oganju za sol. Hej, draga. Gledatelji, vidjeli ste ulomke 16 pjesama koje se natječu za statuu Dore, a Dore je djelo Ivice Propadala. Tako je, tko će primiti ovdje na ovoj pozornici, čiji izgled opisuje gospodin Dragutin Broz, saznaćemo nakon što čujemo vaše mišljenje, drage naše gledateljice i gledatelji. Dakle, pred nama je 10 minuta tijekom kojih možete glasovati za najbolju pjesmu. I podsjećamo vas, s istog telefonskog broja možete nazvati najviše 10 puta. Znate kako to ide, krećemo na naš znak i zato, 3, 4, sad! Čuješ? Telefoni rade. A dok vaši glasovi pristižu, dragi gledatelji, mi ćemo čuti glas koji je poznat na svim meridijanima i paralelama. Tako je, dragi naši uzvornici ovdje u Kristalnoj dvorani, dragi naši gledatelji, večeras samo za vas, Paul Young.
Thank you to for giving me the pleasure to sing here at the Croatia Song Contest, and I'd like to do another song from No Parley in 1983. It's called Wherever I Lay My Hat. Thank you. Okay, I did this next song just in 2005, I believe, 2006. It's a song you may know from Soft Cell. It's called Tainted Love. Sometimes I
feel I've got to run away. I've got to get away from the pain you drive into the heart of me. The love we share seems to go nowhere, and I've lost my life. For I toss and turn, I can't sleep at night. Once I ran to you, now I've run from you. This tainted love you've given, I give you all of what I can give you. Now I know I've got to run away. I've got to get away. You don't really want any more from me to make things right. You need someone to hold you tight, and you think love is to pray. But I'm sorry, I don't pray that way. Once I ran to you, now I'll run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy can give you. Take my tears and let's not feel it. Oh, tainted love. I've got to pack my things and go. Tainted love, yeah. Don't touch me, please. I can't stand the way you tease. I love you though you hurt me so. Now I've got to pack my things and go. Tainted love, won't you touch me, baby? Tainted love, touch me, baby. Tainted love. Thank you. One more from 1983.
Thank you so much. Well, we're near the end of the night. You've heard 16 great songs, and I hope the best song wins. And hopefully this was my best song. It's a song called Every Time You Go Away. Thank you.
Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, dragi naši gledatelji, kao što ste mogli primijetiti, završeno je glasovanje. Tako je, zbrojili smo vaše glasove, dragi gledatelji, i ocjene žirije i uskoro ćemo saznati koja će pjesma predstavljati Hrvatsku na Eurosongu u Moskvi. Napeto je. To je sigurno. Mi ovdje iz Kristalne dvorane možemo samo nagađati kako je u sobi za izvođača, ali srećom imamo mi svoje ljude na pravome mjestu. Iva, Ida, slušamo. Imate već svoje doušnike. Istina je, mogu vam reći, Duško i Danijela, da je green room postao red room. Ovdje se crveni sve. Od stoljaka, crvenih makova, do lica naših izvođača, od treme i napetosti do duše, dobro sakriveni ispod pudera pa se ne vidi. S nama je Arija, The Man in White. Recite mi, jeste li vi zapravo savršeni hrvatski pop proizvod? Pop pjevač, klapski pjevač, operni pjevač, imate sve. Pa rekli smo da smo mi najbolji hrvatski pjevači, a uz nas najbolji hrvatski udači, najbolji hrvatski autor i Bože moj, dobit ćemo onda jedan ono pravi, pravcati najbolji hrvatski proizvod. I najbolje hrvatske voditeljice, jel tako? Recite vi meni, znači kod vas treme nema. Pa ako je bilo, prošla je. Istina je. Nema kakva trema. Nema kakva trema. Hvala Arija, da čujemo Ivu. Iva? Ja sam između dvije vatre. Gospodine Braliću, Duško i Danijela rekli su da ovdje Dalmatinci imaju prevlast. Slažete li se vi s tim? Ma normalno, kad se spomene pisma, odmah ljudima dođe na pamet Dalmacija. Je, kada je pisma u pitanju? Na primjer, Klapa Intrade zastupa Bibinje, Filip Jakov, Preko, cijeli Zadar, to vam je. Pozdravljam Zadar, znači. Pozdrav Zadru, a sada pozdrav iz Slavonije. Gospodine Denise, jeste li vi onda pravi predstavnik naše divne bajne Slavonije? Pa svakako, jer sam jedini. Jesam, svakako sam pravi predstavnik Slavonije, jedini sam, ali ja bih volio da budem i predstavnik Hrvatske. Vjerujem, ja vam držim palčevi i nadam se da su vaši Slavonci dobro glasali za vas. I eto, kao što je moja Ida rekla, osim što se sada crvene lica, stolnjaci i makovi, malo je sada tu nastala tišina u odnosu na onu buku na početku. Naime, sada su svi, evo ga. Tišu, tako je nama cijelo vrijeme. Bravo, reakcije. I sada su svi u slatkom iščekivanju kome ćemo se Ida i ja baciti oko vrata i poći onim putem kojim je pošao naš mili dragi Duško na samom početku emisije. Sigurno izvođači jedva čekao da im se mi bacimo i da nas nose oko vrata. Ok, sada ćemo još samo jako kratko još jednom se podsjetiti na sve što smo večeras čuli.
neću, sada pomjeću, srce moram celiti. Tvoje usne da, više ne gledam. Čager zoc, to sam ja. Rica mi te jedan pa, rica voli bugiska. Rica mi kaže čaj, čaj. Sedamo te pismo naša, još nas ima, još smo tu. Ili ćemo svi suze. Hej, da. Duško, Daniela, dajte nam, molim vas, rezultate dajte što prije. Dajte nam, dajte nam, nas, Perca će mi počupati. Ivi Trepavice, daj, daj, please. Djevojke, vidi. Djevojke su sve to divlje, su. Sve to divlje. Ovo je buna. Rezultate želimo što prije. Ljudi. Nećemo dopustiti da leti perje. Rezultati su u našim rukama. Prvo ćemo čuti rezultate našega žirija. Nakon toga vaše rezultate, poštovani gledatelji. Dakle, pjesma pod rednim brojem 1. Mrzim spore stvari. Dobila je ocjene 6-6, 7-6, 7-7. Ukupan zbroj ocjena 39. Pjesma pod rednim brojem 2, još uvijek, slijede ocjene 8, 7, 8, 7, 8, 8, u konačnici 46. Pjesma pod rednim brojem 3, što će mi ljubav, ocjene su 8, 6, 7, 7, 6, 6, zbroj ocjena 40. Četvrta pjesma večeras, to nisam ja, dobila je sljedeće ocjene 9, 8, 9, 8, 9, 8, u konačnici 51. Pjesma pod rednim brojem 5, samo ti, dobila je ocjene 7, 7, 8, 8, 9, 8, ukupan zbroj ocjena je 47. Šesta pjesma večeras, pjesma za kraj, dobila je ocjene 6, 6, 7, 8, 8, 7 ili 42. Pjesma pod rednim brojem 7, ma gdje bila, dobila je ocjene 8, 8, 8, 8, 7, 7, ukupan zbroj je 46. Pjesma pod rednim brojem 8, opet... Slijede ocjene 6, 6, 6, 7, 6, 6, 37. Pjesma pod rednim brojem 9, daj mi jedan razlog, od našeg žirija dobila je ocjene 10, 8, 9, 8, 10, 9, ukupan zbroj ocjena 54. Deseta pjesma večeras, Poljupci u boji, dobila je sljedeće ocjene 10, 10, 9, 9, 10, 9, u konačnici 57. Pjesma pod rednim brojem 11, Srce moram seliti, dobila je ocjene 8, 6, 8, 8, 7, 7, ukupan zbroj ocjena je 44. 12. pjesma večeras, Zlatna rijeka, dobila je sljedeće ocjene 7, 8, 7, 8, 9, 8 i ukupan zbroj ocjena 47. Pjesma pod rednim brojem 13, Ritam da se ritam, dobila je sljedeće ocjene 8, 7, 8, 8, 8, 8, ukupan zbroj 47. Pjesma pod rednim brojem 14, Ne damo te pismo naša, dobila je sljedeće ocjene 8, 8, 9, 9, 9, 9, ukupan zbroj 52. Pjesma pod rednim brojem 15, Lijepa Tena, dobila je ocjene 9, 10, 9, 10, 8, 9, ukupan zbroj ocjena je 55. I pjesma pod rednim brojem 16, Istina je, dobila je sljedeće ocjene 9, 8, 8, 8, 9, 8, ukupan zbroj ocjena 50. Eto, sada ćemo i ovim ocjenama pridodati pripadajuće bodove, tako je glasovao dakle naš žiri. A uskoro ćemo vidjeti i vaše telefonske pozive. Dakle, kako ste glasovali vi, dragi gledatelji, za Doru, za sve pjesme koje su se naticale za Doru 2009. Dakle, krenimo redom.
pjesma pod rednim brojem 2, još uvijek, dobila je 229 vaših poziva ili jedan bod. Pjesma pod rednim brojem 4, To nisam ja, dobila je 278 vaših telefonskih poziva i to je donijelo 2 boda. Pjesma pod rednim brojem 12, Zlatna rijeka, 557 poziva, odnosno 3 boda. Pjesma pod rednim brojem 3, Što će mi ljubav, dobila je 566 vaših telefonskih poziva i to je donijelo 4 boda. Pjesma pod rednim brojem 11, Srce moram seliti, dobila je 585 vaših poziva, odnosno 5 bodova. Pjesma pod rednim brojem 8, opet, dobila je 602 vaša telefonska poziva i to je donijelo 6 bodova. Pjesma pod rednim brojem 5, Samo ti, 651 telefonski poziv, odnosno 7 bodova. Pjesma pod rednim brojem 16, Istina je, 940 telefonskih poziva i 8 bodova. Pjesma pod rednim brojem 13, Ritam da se ritam, 1319 vaših poziva i 9 bodova. Pjesma pod rednim brojem 7, Ma gdje bila, dobila je 1814 telefonskih poziva i 10 bodova. Prva pjesma večeras, Mrzim spore stvari, dobila je 1916 telefonskih poziva, odnosno 11 bodova. Pjesma pod rednim brojem 10, Poljubci u boji, dobila je 2147 telefonskih poziva, odnosno 12 bodova. Pjesma pod rednim brojem 9, Daj mi jedan razlog, 2572 poziva, 13 bodova. Pjesma pod rednim brojem 6, Pjesma za kraj, dobila je 2808 telefonskih poziva i 14 bodova. Pjesma pod rednim brojem 15, Lijepa Tena, 3520 telefonskih poziva, 15 bodova. I pjesma pod rednim brojem 14, Ne damo te pismo naša, 7140 telefonskih poziva i 16 vaših bodova. Evo, poštovani gledatelji, kad zbrojimo ocjene, bodove, ocjene žirija i vaše glasove, onda nam se dogodi to da ove godine na Dori imamo pobjednicu pjesmu Lijepa Tena. Pobjednica Dore 2009. godine, pjesma koja će Hrvatsku predstavljati na Eurosongu u Moskvi. Ajmo, ajmo, idemo brzo na scenu, idemo dolje. Dakle, Igore, čestitam! Jesu li to suze, radosti? Nemoj plakat sada. Ajmo, plaki, brzo, slikica. I da dođi plaki, da ljubimo djevojka pobjednike. Evo da se slikamo. Pusica za pobjednika. Igore, Andreja, čestitamo. Evo, izvoli, izvoli, poziraj. Morate se navikavati na poziranje. Ajmo! To vas sad čeka cijele sezone. Dolje čeka cijela dvorana. Idemo dolje. Idem. Idemo. Samo hrabro, e, samo hrabro. Sad ima malo za ove štiklice. I sretno vam, jesi Rusi, dobro? Jeste spremni, jeste spremni, još vam biti zima. Jel ti to plaćaš ili se smiješ? Nemam pojma. Jel ti srce sada punije nego što je bilo, onda kada si mi rekao daj pun? Neće se, ne mogu ništa reći. Jel to zato što ste se pomolili? Vidiš kako vam je Bog uslišao molitve. Istina je, evo hodaš sada po crvenom tepiku, ideš na pozornicu, nemoj ovo sad izgubi, da ne bi izgubio još to šta. Evo sad vas očekuje razdragano mnoštvo. Cijela sala je sigurno na nogama. Dame i gospodo, evo i pobjednika Dore 2009. godine, Igor Cukrov. Igore, dobro nam došao. Igore, prvi Statua dojmovi. Dore, čestite. Statua Dore, u rukama je... Prvi dojmovi, Igore. Evo, prvi dojmovi su ti da sam izvan sebe i stvarno ne mogu vjerovati da mi se ovo desilo u životu. Ovo se ne događa puno ljudi. Ja sam bio te sreće. A ti si još dijete. Pa... Koliko god sam sebe doživljavam kronološki, jesam dijete, s obzirom da neki ljudi ovakve stvari, evo, kao Dado to opet ćemo ga spomenuti, dožive tek jednom drugom životnom razdoblju. Prema tome ja jesam... On je živ? Ne, u jednom životnom razdoblju koji je, nije moje, tako da stvarno izvan sebe sam. Ovo je nije normalno, izvan sebe. Tvoja glasovna i glazbena potpora? Ja nemam riječi, stvarno. Ja... Otpijaj nam onda. Oćemo sad za minut. Kraljevi ulice. Tako je, za minutu će i otpivati ponovno pjesmu. Kraljevi ulice su ovdje, prošlogodišnji pobjednici, evo Statua Dore, završit će u rukama pobjednika Dore 2009. godine.
Da vidi ih, volite, kao da lentu predaju, gledaj, vidi. Evo, autori, dakle, bračni par Huljić, Vjekoslava Tonči, Remi Kazinoti. Tako je, pripremit ćemo pozornicu da čujemo još jedan put nastup ovogodišnje pobjedničke pjesme. Nešto grije leđa, hajmo mi na sigurno naprijed. Ostavit ćemo, dakle, izvođače glazbenih radova iza i oprostiti se od vas, poštovani gledatelji i dragi posjetitelji. Mi vam svima želimo puno sreće da nas lijepo predstavite u Velikoj Rusiji. I da vam nije zima. Tako je, lijepa Tena pjesma koja će nas predstavljati na Eurosongu u Rusiji. Još jednom molim vas jedan veliki, veliki pljesak za ovogodišnjeg pobjednika. A dok se priprema pozornica kako bi još jednom čuli pobjedničku pjesmu, dame i gospodo, ova naša glazbena opatijska družina polako i sigurno da idu svome kraju. Hvala vam lijepa što ste bili s nama na ovogodišnjoj Dori. Hvala lijepa i laku noć. Laku vidimo noć. Se do godine. Natječimo se svi. Pozdrav vam iz Moskve, jel? Sam oblak lebio i sunca nisam vidio, tebe čekao. Bog te je meni poslao, od srca otkinuo svog da bi živio. I čekao da ti meni daš čudo ljubavi. Hej, draga, hej, draga, suza u pamuk pretvaraš, umor noći odmaraš, začaraš. Hej, lijepa, hej, sladja, vodu vino pretvaraš, ti se moliš za sve nas. Sam oblak lebio i sunca nisam vidio. Hej, draga, hej, draga, suza u mamu pretvaraš, umo noći odmaraš, da li znaš? Hej, lje, sveta, vodu, vino pretvaraš, ti se moliš za sve nas, za sve nas. Tema, tena, tena, tena. Konzum vam je omogućio uživanje u izboru hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije.